A mislim sad možemo otvoriti pandorinu kutiju ovaj ali po meni niti jedan igrač koji može igrati u prvoj HNL nema pa skoro ništa tražiti u drugoj HNL. Ogromna je postala razlika između kvalitete prve i druge lige. Travnjaci su katastrofalni mislim vidimo iz nekih primjera vidimo da klubovi već čak i dosta više ni njih, ni ne žele slati igrača u, u drugu ligu e, kako se razvijaju hajdukovi igrači u solinu to je dobro pitanje e, vidimo da dinamo isto tako pa skoro izbjegava tu drugu HNL. ono bolje nekako možda naš ono ajde u, u bih ajde u sloveniju ili tako nešto to je sad ono tema i ono uh, onaj veliki upitnik druga, li, uh, druge momčadi. Gašenje drugih ekipa, uh, Dinamo 2, Hajduk 2, Osijek 2, koliko je to u stvari unazadilo momčadi da razvijaju svoje potencijale. Gdje sad Dinamo traži, uh, bio je nedavno intervju sa gospodinom Marićem iz dinama sportskim direktorom, koji je kazao kako oni sada traže klub će doslovno raditi pod njihovim uvjetima. A to je praktički nemoguće za naći. Da ti nađeš klubu u, na primjer, PIH ligi, Slovenskoj ligi, Češkoj, navodno se spominje i Mađarska nekakva i tako dalje, Poljska, da će taj klub doslovno da ti njemu pošalješ igrača i da taj igrač radi ono što ti kažeš da će on raditi u tuđem klubu. I to je ono meni da evo, da Buljan sad otiđe u drugu HNL, šta tamo on može točno razvijati po onim pašnjacima po, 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 po. A, ja, ja se apsolutno slažem s tobom. oprosti sana... ne samo da završim ne samo buljan nije samo ovo tema buljana ovo je sad jedna posebna tema druga tema koju smo otvorili uh, općenito igrači znači ne samo vratari mislim da samo možeš ići unazad da ne možeš ići unaprijed evo a, ja se s tobom slažem za igrače za vratare mislim da je malo specifična pozicija. Jer evo, ti da imaš mladog stopera ili mladog beka, Šimo Hrgović je možda najbolji primjer. Ili uh, Dominik Prpić. Kolika god bila konkurencija, ti ćeš redovito dobiti neku minutažu. 5 minuta tamo, deset tamo, pola sata ovdje. Tu i tamo ćeš polo vrijeme odraditi. Pa ćeš negdje krenuti od prve minute. Ali ako si dovoljno dobar, skupit ćeš minutažu vratarska pozicija je specifična. Nećeš. Znači, ili braniš, ili ne braniš. Nema braniš pola sata, nema braniš 15 minuta. Nema dobar rezultat, pa ćemo to uvesti. Ili braniš, ili ne braniš. I onda, kad se vraćamo na drugu ligu, ako ne možeš već naći partnera, ja se potpuno slažem s to, onda ide prioritet ovako. Prva HNL, odnosno Supersport HNL, Slovenija, BiH, drugoligaško društvo u Hrvatskoj, takozvana prva liga. To je hjerarhija, ali ako ne možeš naći nigdje ovdje garancije za minutažu, možeš naći sigurno u toj drugoj ligi i tu vratar je ipak malo u specifičnoj situaciji. Jer i tamo će neko ti opuca na gol, i tamo ćeš ti imat problem sa centaršutom, i tamo ćeš imat na kraju i kraja i te uvjete rada, tako da neke vještine ćeš razviti dosta ćeš morati ovisiti o liderskim osobinama jer realno naša ta drugoligaška razina je dosta staro natjecanje morat ćeš se nametniti u slačionici i na sve druge načine tako da ja se slažem potpuno s tobom za sve igrače i Dinamo i Hajduko i mlade igrače iz ostalih klubova koji recimo Osijek je u dosta zanimljivoj situaciji gdje ima isto nekoliko mladih igrača kojim bi morao dati neku minutažu, a zapravo bi ih najlogičnije bilo poslati na posudu. E sad, imaš li gdje ih posuditi? Najčešće nemaš. I tu se slaže. Ok, bijelo brdo je u blizini Osijeka, možeš ih poslati tamo, domaće utakmice se igraju na dobrom travnjaku, domaće utakmice se igraju na umjetnoj travi, jeli? tu ćeš moći nešto igrati i onda dođeš u goste na sasvim drugačije uvjete i 90 minuta samo kendaš balon s jedne strane na drugu, sličnija igra igri graničara nego igri nogometa. Tako da, potpuno si u pravu sa hrpom toga, osim što golmani su specifični. Eto, sa, samo to mogu reći. Golmani su dovoljno specifični da ima smisla poslati Bornu Buljana u neki klub sa vrha, uh, vrha ljestvice gdje će isto morati odigrati nešto nogom, gdje će biti u sličnim uvjetima u kojem je Hajduk u, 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 prvoj ligi. Ima će četiri pet udaraca, ali svaki od tih udaraca će biti. Da, slažem se s tom, s ovim dijelom u vratarima. Ovaj, samo eto, no a skoko je sada bio u zapisniku i Jurić Petrašilo kod Hajduka, Luka Vrbančić kod Dinama sakuplja minutaže na kapaljku, a da je tih drugih momčadi, tko zna gdje bi ti dečki sad već bili i tko zna, tko bi još tu negdje bio, ne samo ne samo ta, ta trojca ili koliko smo ih već nabrojali. Kako je ovako općenito, ajde, generalno vaše mišljenje o tome, o gašenju drugih ekipa? to, a to smo prošli kad tebe nije bilo, ali stvarno jesu. To, točno znam da smo, da smo se ja i Paušić gledali u oči, kad smo pričali. Onda, onda mi daj kratko samo odgovor da, da znam uh, kako dišite. Moje mišljenje je, onda i sada bilo isto. To je katastrofa. Ako se zaklinješ u rad mladih, ako se zaklinješ u razvoj, e, proizvodni nogomet, onda moraš omogućiti tim mladim igračima da se razvijaju u kontroliranim uvjetima. Ja ću samo reći jednu stvar. E, statistički, imaš razliku između seniorskog i juniorskog nogometa. E, šta ka, kako se ta razlika očito, je, više izgubljenih lopti, više okometih dodavanja, više riskantnih pasova, više pokušaja dribbling. Sve to na juniorskoj nogometu to se češće događa. Onda imaš onu fazu kad se tada, tadašnja druga liga igrala s te tri kluba. Onda imaš Hajduk B, koji igra protiv Dinama B i to je juniorski nogomet non stop se dribla, non stop se prolazi, onda ta dva kluba iduće kole igraju protiv recimo Hrvatskog Dragovoljca ili Dugopolja i sasvim drugačiji nogomet. I mislim da je to mladim igračima u Hrvatskoj jako dobro pomagalo. Znači imao si set utakmica gdje si mogao igrati juniorski, gdje si mogao dati te neke svoje talente, imao si set utakmica gdje ti je s druge strane bio čovjek koji ima 400 profesionalnih utakmica i kojeg se traš gurat s njim, koji te štipa, koji ti zavali lakat u rebra i nauči se nositi s tim. I mislim da je to bila idealna međustepenica između. Mislim da su i klubovi napravili grešku jer su odlučili ne, ne, mi ne želimo da se igra u trećoj ligi, niko njima nije branio igrati u toj jedinstvenoj trećoj, za koju ja isto mislim da je greška, ali na stranu sad, Mislim da su klubovi isto napravili grešku što nisu pustili bar jednu sezonu pokušati vidjeti kako ide u toj jedinstvenoj trećoj, jer ja ne vidim veliku razliku kvaliteti između druge i treće danas. Odnosno, kvaliteta između druge i treće, razlika u kvaliteti je manja nego između prve i druge. I to puno manje. To sam, upravo, upravo sam o tome razmišljao. Evo, baš o tome. Šta ti Mislim, ja sam, ja sam tada ta se rasprava ako se ja dobro sjećam, vodila otprilike na, na dvije razine. Prva je ukidanje tih uh, drugih ekipa, drugi dio je bilo jedinstvena treća, protiv koje isto uh, Miho bio ja sam bio za, za nju. Ono što možemo sad s ovom pameti reći da je svakako ukidanje tih uh, drugih uh, ekipa bio, bio promašaj, jer uh, upravo ovo, evo, taj Buljan je dobar primjer da ti nemaš uh, razvijanje tih igrača u svojim ono u svojim uvjetima u svom trenažnom procesu pa ih možeš i uh, često priključiti prvo ekipi a siguran si da imaju uh, svaki tjedan poprilično dobar da. neki neki uh, test službeni pravu prvenstvenu utakmicu tako da to se s te strane čini uh, onako pogreška s druge strane mislim da su klubovi smatrali isto u tom trenutku da su im ti pogoni drugih ekipa poprilično velik trošak jer mislim da je bilo ono mislim da je hajdukova druga ekipa koštala sam taj pogon druge ekipe otprilike ko proračun tipa jedne gorice u tom trenutku ne sada tako da mislim da klubovima s jedne strane to onako financijski bilo isplativije da se možda da probaju na neki drugi način e, odraditi, al sad se vidi da hm, možda možda ti svi benefiti koji su imali ja se uvijek sjetim boška šutala koji je igrao za taj osijek b i vrlo malo je on igrao za, za prvu ekipu prije nego ga e, kupila atalanta tako da ha, gleda, pričali smo prošli tjedan o mom bratu ovo, već, već, kad da, već kad što, o čemu smo sve pričali ovih tjedana. Uh, mislim, ja sam pratio sve njegove utakmice, bio u, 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 pogotovo u periodu Kustošije, od ulaska, ne znam, iz kojeg ranga, u koji rang, u koji rang. I, najbolje su bile, naravno, one protiv Dinama i Hajduka 2. Jer tamo bi se uvijek našao neko ko ne pripada toj drugoj momčadi, ajmo reći, pa onda bi uvijek nekakav Sad ću ja reći pumnuti, ne znam, ok, Nikola Moro, sjećam se, je igrao jednom, ali on je tad već bio prvotimac, međutim vraćao se iz Ozljede, pa je odradio jednu utakmicu, bio je upravo tada protiv Kustošije. Ali ono na primjer, pričao sam vam to, Šego i on su se zakačili, pa su dobili crvene kartone. Uglavnom, Šego je tada bio klinac za kojeg se Igor Čurković u tom trenutku zaklinjao da će biti novi Lionel Messi. K kako dečko igra na toj juniorskoj razini i malo po malo dobio je priliku kroz B, momčak kroz A, na kraju je to završio u varaždinu ali tako je kako je uglavnom uh, mogao si tipa luka vrbančić iz dinama taj intervju sa markom marićem mi je ostao u, u, u glavi oni njemu traže oni vrbančiću traže klubu od početka sezone gdje će se on razvijati gdje će igrati međutim ne mogu ga pronaći. bila je ona kombinacija sa dubravom pa to na kraju nije prošlo nije urodilo plodom pa je trebao ići negdje van pa ti klubovi, pa taj klub tojest klubovi nisu pristali na uvjete koje je tražio dinamo i na kraju imaš imaš svojeg najvećeg novog talenta, to jest najveću novu nadu, Dinama koji bi trebao biti valjda taj novi Baturina, koji sad već i više nije na toj listi talenata nego ja reći već stigao do toga da je standardni prvotimac, tečko sjedi na klupi i ne igra. I baš je Marko Marić u tom intervjuu spomenuo u stvari Portugalsku ligu koja je to napravila i kako je, ne znam, ako se ne varam, mislim da je spominjeno 11 godina Portugalskoj ligi, nisi mogao imati drugu momčad to jest nisu mogao imati u drugoj ligi pretpostavljam i da je to dovelo portugalsku ligu skoro do ono ključu bravu naravno ne u, u doslovnom smislu nego koliko je u stvari značilo Sportingu za Benfiku za Bragu za Porto ta druga momčad da je došlo do toga da skoro su ono više nisu znali šta bi dibi jer su morali totalno drugačije planirati budućnost ovu sezonu sljedeću i tako dalje i tako bliže